Tkove bolji slikar od tebe, Bože, ti si nasliko nju. Šef Tomislav Varga donosi vam nesvakidašnji meni. Saznajte kako se prave kapućino od krumpira i jadranske sipe, kovač u citrusnom umaku, te slatki sir i keks u maslinovom ulju. Za glazbeni dio zadužen je Ivan Vidović Ajvan. Svi za stol. Nedjelja u 17.10. na Laudato televiziji. Čuvat čuje i pa... Kulinarske minute emisije Svi za stol donosi vam Bolfan Vinski vrh.